Dobro jutro, dragi naši gledalci. Mi ćemo sada da čujemo koga imamo na vezi i ko je naš dobitnik slatkog medelinog paketa. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, alo. Izvolite, dobro jutro. Ko je sa nama? Ovdje Milisa Branković. Ja sam jutro zvala, pa sam eto dobila taj slatki paket, ako sam ga dobila. Tako je. Odakle zovete, Milice? Zovem iz Beograda. Divno. Uz kog dela Beograda? Sa Kanarevog brda. Divno. Milice, pratite naš program? Kako da ne, pogotovo i jutarnje. Divno. Milice, ostanite uz naš kanal, vi ste naš dobitnik slatkog paketa. Hvala lepo. Hvala i vama. A mi sada imamo gospodina Vladimira, uključenje iz daleke nam Kine. Vama dobar dan, pretpostavljam. Ne znam koje je vreme kod vas. Dobar dan, dobro jutro. Dobar dan. Vladimire, kakva je situacija u Kini što se tiče infekcije COVID-19? Pa, situacija je jako dobra. Virusa praktično da nema. Poslednjih nedelju dana se pojavio na par mesta, u par gradova, u Šangaju i Tianjinu, ali je jako brzo izolovan i situacija je trenutno dobra što se tiče novih slučajeva koji su se pojavili, oni su izolovani, dakle, okej je. Čini mi se da su Kinezi onako poštovali mere u potpunosti i mislim da baš iz tog razloga ste jako brzo prošli kroz tu epidemiju. Evo i vakcina je polako, što kažu, na vratima. Prvi ljudi su spremni, postoji mnogo ljudi koji žele da prime vakcinu. Kakva je svest Kineza o vakcini? Što se tiče Kineza, oni su vrlo otvoreni prema ideji da prime vakcinu. U poslednjih 4 meseca oko 1 milion ljudi je već primilo vakcinu u Kini i to je bilo pre treće faze, pre završetka, dakle, zvaničnog testiranja. Prema trenutnim rezultatima nije bilo nekih većih negativnih efekata po zdravlje. Takođe, Kina je dala vakcinu da se testiraju u drugim zemljama, od Perua do Maroka, Rusije, Brazila, tako da se ta vakcina testira i u drugim zemljama i očekuju se, tokom decembra se očekuje, mislim, rezultati i očekuje se odgovor od kineskih vlasti da li će moći da se koristi ta vakcina u širokoj upotrebi ili ne. Ali za sada izgleda da će sve biti u redu i da će moći. Vladimire, hvala vam puno na ovom uključenju i želimo vam sve najbolje.